do predsjednik Hrvatske stranke prava i glavni urednik lista Hrvatskog prava Ivica Karamatić Poslušni. Dragi Hrvati, dragi Gruđani, nije istina vrijeme od velikih govora, ali danas smo mi, čelnici Hrvatske stranke prava, došli ovdje u Grude. Došli smo da vas ohrabrimo, da vam podignemo moral, jer hrvatski narod je ponižen, hrvatski narod je potišten. Došli smo da vam kažemo da vas Hrvatska stranka prava kao stranka cijelog hrvatskog naroda, jer je ona najstarija, nikada neće ostaviti. Da Hrvatska stranka prava pamti svaku hrvatsku suzu i da Hrvatsku stranku prava boli svaki ubijeni Hrvat, svaka ubijena Hrvatica. I kada gledamo na televiziji te iskopane hrvatske oči, odrezane hrvatske ruke i noge, onda kažemo jasno i molimo Boga: Bože, pogledaj svi sina, kazni četnike, kazni srpsku politiku koja je protiv hrvatskog naroda. I nećemo mi uvijek biti mirotvorni, jer mi ćemo stati poborno na stajalištima onih hrvatskih vitezova koji nisu pričali priče poput Stjepana Radića, hrvatske ljenice, nego su se s mačem i sa samokresem u ruci borili za hrvatsku državu. Dosta je više civiliziranih razgovora, dosta je pregovora, dosta nam je komisija SFRJ, dosta nam je međunarodnih delegacija, dosta nam je komedija. Hrvatski narod je ponižen, Hrvatska je izdana, Hrvatska je prevarena i treba danas reći: u dobru se ne uzvisujemo, ali se u zlu nećemo ni poniziti. Hrvatska stranka prava nikada se nije odrekla Herceg Bosne. Mi se nećemo odreći nikada, kao što nismo u 130 godina svoje prošlosti jednom komada hrvatske zemlje. Mi smo oni koji nastavljamo tradiciju Petra Zrinskog, Krste Frankopana, Eugena Kvaternika, Milana Šuhvaja, ali isto tako i Maksa Luburića, doktora Ante Pavelića, Skenderbega Kulenovića i drugi koji su lili svoju krv za uspostavu nezavisne države Hrvatske, koja ne može i neće biti doli u povijesnim granicama od Sutle do Drine i od Tise do ponosnog Jadrana. Hrvatski narod će smoći snage da iz ove povijesne prevare ustane kao Feniks iz pepela pod vodstvom Hrvatske stranke prava. Mi smo poduzeli veće akcije da siromašnim hrvatskim obiteljima pomognemo putem naših ogranaka u inozemstvu. Mi ćemo uručiti novčanu pomoć, pomoć u hrani, pomoć u robi, ali mi ćemo uskoro, jer naše vrijeme dolazi, i naoružati hrvatski narod. To ćemo činiti jer smo na to prisiljeni. Mi nikoga ne napadamo. Ponavljamo civilizacijska hrvatska stajališta, ali ne možemo dopustiti da hrvatski narod bude više ponižavan. Iako ne bismo činili odlučne korake, bolje bi bilo da se raspustimo nego da djelujemo kao što djeluju većina drugih hrvatskih stranaka koji mijenjaju programe kao čovjek košulje. Program je samo jedan, svakoga hrvatskoga pravaša. To je program da je Hrvatska naša prva i posljednja ljubav. Hrvatska je naša majka. Hrvatska je naša najljepša bajka koja će se uvijek istrikšavati u srcu svakog pravog pravaša. I mi smo sigurni da je 80% hrvatskog naroda pravaškog. I mi više nećemo dopustiti da hrvatski narod vode raznorazni diletanti koji od skupljenog novca za oružje za godinu i pol dana nisu uspjeli naoružati Hrvatsku. Uvijek je ova zapadna Hercegovina krvarila za Hrvatsku. Danas polupolorupi čekamo ovdje četničke zemljake i nemani. Dok gospoda u Zagrebu od Tuđmana pa nadalje igraju tenis, kupuju stanove i kupaju se u bazenima, a četnici su već u Ogulinu.
Hrvatska stranka prava dok je jednoga pravaša neće položiti koplje. Mi poraza ne priznajemo, mi se četnika ne bojimo. Četnici nisu veliki junaci na bojnom polju. Lako im je danas biti junaci kad Jugoslavenska narodna armija naružava minobacačima i ostalim borbenim sredstvima protiv naših dečaka koji se hrabro bore s običnim kalašnikovima u ruci za obranu Hrvatske. To su hrvatski vitezovi. I reću ovdje otvoreno, to su prvi hrvatski ustaški sinovi. Oni su na ponos hrvatskoj zemlji. Svaki poginuli, taj hrvatski redarstvenik, isto je velik koji Ante Starčević, isto je velik koji doktor Pavelić. To su hrvatski sokolovi. Oni su dika i ponos Hrvatske. Ali isto tako, doće vrijeme kada će se hrvatski narod naoružati, kada ćemo mi biti jedinstveni, jer nije Hrvatska stranka prava za nered, nije Hrvatska stranka prava za raskol. Mi samo upozoravamo na one pogreške koje je učinila vladajuća stranka. Mi moramo se upitati gdje je dakle taj novac toliko skupljen od naoružanja, kada osobno znadem da su ljudi u Americi i Kanadi davali po stotine tisuća dolara, bez ikakve priznanice. Moramo se upitati gdje su to hrvatske granice. U predizbornoj kampanji obećavana je Hrvatska do Drine i Barjak na Romaniji, a sada četnici u Foči pjevaju Tuđmanu, Tuđman bi granicu do Drine, pa mu Drina teže oko Knina. Dokle će hrvatski narod biti ponižavan? Jesmo li glasali da nam zdrav potomak komunista bude potpredsjednik hrvatske vlade? Nismo glasali. Glasali smo za slobodnu, samostalnu, sretniju Hrvatsku. Zato je hrvatski narod prigrlio taj pokret HDZ. Pošao je za Tuđmanom kao nekoć apostoli za Isusom. Tuđman okreće leđa hrvatskomu narodu. Ali uvijek je se našao u hrvatskomu narodu. Ljudi, boraca koji će stegovno, odločno i povorno stati na branik domovine. To je dužnost hrvatskih pravaša. Jesmo li mi glasali da ministar vanjskih poslova Šeparović Parović kaže da je Republika Hrvatska, Hrvatska u povijesnim granicama? A gdje pripada Hrvatska Hercegovina? Gdje je Hrvatska Bosna? Gdje je hrvatski Sandžak, gospodine Šeparoviću? Jesmo li mi glasali da u hrvatskoj vladi budu bivši komunisti, čak bivši bolševici i zločinci koji su krvavili svoje ljude nad hrvatskim narodom, ne do lakata, nego do ramena? Jesmo li mi glasali da u hrvatskoj vladi budu gospodarski prijestupnici? Nismo glasali. Nismo glasali, zato je Hrvatska stranka prava i povukla svoje glasove za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Mi se borimo samo za Hrvatsku. Želimo da Hrvati čiste prošlosti i nacionalno svjesni zauzmu mjesta u vlasti da bi hrvatski čovjek bio sretniji. Nema napretka ni hrvatskog gospodarstva dok ne bude mira, dok ne bude slobodne hrvatske države. Mi, Hrvatska stranka prava, tražimo prvo štalu pa onda kravu. Jer šta ti je koristi imat kravu ako nema štalu? Mi ćemo se boriti odlučno i u našim dobrovoljačkim jedinicama koje formiramo. Zapamtit će hrvatski četnik kad ugleda naoružanog hrvatskog pravaša što je to hrvatski vojnik. Lako je četnicima po hrvatskim selima kopati oči, rezati ruke starijim ženama na kraču i nemoćnoj djeci ili trudnim ženama. To divljaštvo, taj barbarizam bizanske provjenijencije neupamćen je. Međunarodna javnost je trapava, šuti, Zapad nas je zaboravio, a uvijek nas je nazivao da smo preziđe kršćanstva. Uvijek su nam govorili, vi ste vjerna Hrvatska. Na Drini se čuva kršćanstvo, katoličanstvo, zapadni svijet i civilizacija. Gdje je sada Bush? Gdje je Pentagon, Washington? Jedino nam Njemačka daje malo potpore. Nećemo se predati, predraga Hrvatska, braćo i sestre. Ustaće se hrvatski narod. Ustaće se ponovno na noge. Ako treba, napravit ćemo od Hrvatske Beirut.
Napravit ćemo od Hrvatske Libanon, ali ne možemo dopustiti i nećemo dopustiti da budemo više ponižavani. Ja vam mogu samo jedno obećati kao dopredsjednik Hrvatske stranke prava. Hrvatska stranka prava vas nikada neće izdati i iznevjeriti, jer to je njezin program već 130 godina. Mi ne mijenjamo programe, naš program je jedan, to je nezavisna država Hrvatska, jer nacionalno svjestan narod može biti samo sretan u svojoj vlasti, toj nacionalnoj državi u kojoj će i svi drugi građani imati svoja prava, ali neće imati prava da traže autonomije kao što traže danas Srbi u Hrvatskoj, pa se u Hrvatskom saboru raspravlja o tome pitanju i govori se treba dati Srbima autonomiju. Srbima ne treba dati autonomiju, jer to nema nijedan narod širom Evrope, pa nema nikakvo pravo na to ni srpski narod. Srbi imaju poštivati Hrvatsku kao svoju domovinu ili ajmo Srbi preko Drine u tri pičke materne. Mi smo samo oni koji ćemo Hrvatsku braniti do posljednje kapi krvi, a kad je obranimo, srušit ćemo sve mostove na Drinu, u Drinu ćemo ubaciti krokodile kako se naš neprijatelj nikad više ne bi vratili u Hrvatsku. Braćo Hrvati, za dom spremni!